Rade Aleksić ponosno šeta Trebinjem i već 19 godina priča o ljudskim vrlinama sina Srđana. Vrstan sportista, glumac, prijatelj, stradao je u 27. godini braneći sugrađanina Bošnjaka od batinanja. Činio je to, Srđan kaže Rade, iz ubjeđenja da mora pomoći čovjeku. Ja se nadam da će ljudi usvojiti Srđanov čin, ne zbog Srđana kao Srđane, nego zbog sebe kao čovjeka, da će da dožive potrebu da poštuju ono što se učini čovjeku, a to je učinio Srđan tada. Usred ratnog ludila na Trebinjskoj pijaci, Trgu Slobode, preko puta policije, Srđan je priskočio u pomoć Alenu Glavoviću. Umro je od posljedica udaraca četvorice napadača koji su nosili istu uniformu kao i Srđan Vojske Republike Srpske. Alen je preživio i izbjegao u Švedsku. U Trebinje dolazi svake godine sa porodicom odnijeti cvijeće na Srđanov grob. Čovjek je dao život i poginuo. Teško je to čovjeku koji je živ, a on koji leži radi mene. Dok sam god živ, dok mogu sa životom, i moja je ljudska i moram dužnost da odem doma. Moja, kao moja. A svako ima svoju pozadinu. Mada je malo strah, čovjeka je strah, jer tu se to desilo. Alenov strah pojačava podataka da neki od napadača slobodno šetaju Trebinjskim ulicama. Jedan je poginuo u ratu, a trojica su za Srđanov oduzeti život odležali ukupno 28 mjeseci zatvora. Za razliku od Sarajeva, Pančeva ili Novog Sada, gdje ulice ili prolazi nose njegovo ime, u rodnom gradu Srđanu Aleksiću nikada nije odato takvo priznanje za njegov hrabar i ljudski čin koji ga je koštao života. Lokalna vlast još razmišlja kako se Srđanu odužiti na pravi način. Napraviti spomen obilježje ili fontanu, pita se načelnik Trebinja. Šta ćemo se opredijeliti za Srđana? Hoće li to biti neka ulica? Hoće li to biti... Mi bi najviše volili da to bude neko posebno mjesto gdje bi se omladina okupljala. Srđanov poznanik Blažo Stevović vjeruje da zna zašto se ne cijeni njegov herojski podvig. Ako bi se nešto dalo Srđanu Aleksiću, pa makar to bila mala tabla, malo obilježje, mala uličica, sokače, ova vlast bi ovdje priznala da se u Trebinju desio ratni zločin. Ratne posljedice u Trebinju pokušava sanirati efendija Husein Hodžić. Zbog toga ga zovu herojem obnove i povratka Bošnjaka. Poslije izgradnje 9 porušenih muslimanskih vjerskih objekata, odlučio otići sa mjesta glavnog imama u politiku. Radit će na povratku u Istočnu Hercegovinu, gdje Bošnjaci nemaju više predstavnika u lokalnim vlastima. Možda sam odradio ono što je bilo potrebno ovdje. Ja znam biti imam, ali nemam kome biti imam, jer ovdje nema povratnika. Znam biti vrlo, vrlo agilan. Međutim, vidio sam da treba nešto da se uradi drugo ako nema više porušenih objekata. I ovi što su napravljeni, oni su mi višak, ali to je bila više moralna, jedna civilizacijska dužnost da se to uradi. Obnovom careve džamije iz 18. vijeka poslije burnih protesta, Trebinju se nastoji vratiti nekadašnji međuetnički duh tolerancije. Hoće li neka ulica nositi ime Srđana Aleksića i podsjećati na civilizacijski čin mladića koji je stradao braneći prijatelja, odlučit će administracija. Boris Gagić, Al Jazeera, Trebinje.